Pa evo, opet želim reći da i česte urinfekcije ne trebaju izazvati odmah nekakvu veću paniku. Naravno, treba se konzultirati sa nadležnim liječnikom. Ukoliko su ti simptomi jaki, uključuju opet temperature, zimice, tresavice, krv u urinu i nekakve jače dizuričke tegobe, svakako treba napraviti laboratorijsku obradu, pojačati hidraciju, a može se, ukoliko su ti urinfekti doista česti, opet u konzultaciji sa liječnikom uvesti nekakva duža profilaksa antimikrobnim mlijekom kako bi se spriječile česte epizode uroinfekcije. Opet naglašavam redovitu hidraciju, 2 do 2,5 litre tekućine na dan i redovito pražnjenje mjehura kao i periodičke kontrole nadležnog liječnika.